Poštovani gledatelji, dobro večer. Počinje regionalni dnevnik. Ostanite s nama, evo što slijedi u nastavku. Predstavnici Virovitičko-podravske i Bjelovarsko-bilogorske županije na sastanku raspravljali o gradnji brze ceste. 60 km duga dionica trebala bi se izgraditi za 5 godina. Osobe s invaliditetom odmjerile snage u ribolovu. U organizaciji Virovitičke udruge u Budakovcu se okupilo 6 ekipa. Zlato otišlo u Koprivnicu. Slavonski Ličani okupljeni na Ličkoj večeri u Virovitici. Od zaborava čuvaju običaje i kulturnu baštinu svojih predaka. Za 5 godina Virovitičko-podravska županija napokon bi trebala biti bolje povezana s hrvatskom metropolom. Zaključak je to današnjeg sastanka predstavnika Virovitičko-podravske i Bjelovarsko-bilogorske županije. Oko 60 km duga trasa brze ceste povezat će Terezino polje i grad Bjelovar. Projekt vrijeda nešto više od 52 milijuna kuna, osim što će poboljšati prometnu povezanost, trebao bi doprinijeti i gospodarskom razvoju toga kraja. 25. rujna krajnji je datum za izradu projektne dokumentacije, temeljem koje bi se trebala izgraditi brza cesta od Bjelovara do Terezinog polja. Dvije županije koje će brzom cestom biti spojene imaju svoje prijedloge kako bi nova prometnica trebala izgledati. Danas smo se sastali zajedno sa kolegama iz Bjelovarsko-bilogorske županije vezano za određena čvorišta koja bi bila od interesa i za Virovitičko-podravsku županiju i za Bjelovarsko-bilogorsku županiju. Našli smo zajedničku suglasnost i sa tim dopisom ćemo ići prema Hrvatskim cestama i prema ministarstvu da ta čvorišta koja su od interesa i jedne i druge županije budu u budućnosti realizirana. Zajednički smo danas našli cilj što bi napravili jedno čvorište u našoj županiji u Velikoj Pisanici, a ta Velika Pisanica bi se automatski povezala sa Pitomačom, tako da smo našli zajedničke ciljeve i naš zajednički cilj je oba dvije županije da se čim prije kreće u realizaciju tog projekta i da građani ove dvije županije budu povezani po prvi puta u Hrvatskoj brzom cestom. Iako se o gradnji brze ceste govori već godinama, projekt vrijedan nešto više od 52 milijuna kuna tek se počeo provoditi. Izrada projektne dokumentacije traja će otprilike 2 godine po planu i dakle nakon 2 godine, nakon što dobijemo građevinsku dozvolu, cesta bi, ako naravno bude sredstava što ćemo se potruditi da bude, trebala krenuti u izgradnju. Dakle, evo, ja sam rekao nekih 4-5 godine očekujemo da bi možda cesta bila puštena u pogon. S nestrpljenjem je očekuju vozači, ali i investitori. Smatramo kada bi se ta cesta napravila da bi puno investicija bilo u naše oba dvije županije. Bilo koji investitori kada dođu ili u županiju ili u grad ili na kraju krajeva i u Agenciju za investicije i konkurentnost, prvo pitanje mi je da li ta poduzetnička zona, da li taj grad ili općina ili županija su povezani sa brzom cestom. Sigurno da će ta brza cesta značiti puno za razvoj gospodarstva i za Bjelovarsko-bilogorsku, ali i za Virovitičko-podravsku županiju. Naravno, razvoj gospodarstva, niži troškovi transporta, ali i lakša dostupnost radne snage. 60 km dugom cestom putovanje od Virovitice do Zagreba, napominje župan Andrović, dvostruko bi se skratilo. Umjesto za 2 sata u hrvatsku metropolu, iz Virovitice će se, kada cesta bude izgrađena, putovati samo sat vremena, a smanjit će se i prometne gužve na lokalnim prometnicama. Lijepo vrijeme i priroda proteklog vikenda poslužile su i ribolovcima. Natjecanje u ribolovu za osobe s invaliditetom u Budakovcu okupilo je ukupno 6 ekipa, a zlatna je medalja otišla u Koprivnicu. Glavni cilj natjecanja bio je razmjena iskustava među udrugama osoba s invaliditetom, no nije nedostajalo ni zabave. Po drugi put osobe s invaliditetom snage su odmjerile u ribolovu. Na Budakovačkom jezeru ove godine lijepo vrijeme iskoristili su Miroslav i Mario kako bi pokazali svoje ribičke vještine. Slabo, ali se ulovi koja. Pa nije naporno, ne. Zabaziš i čekaš dok ne krene cukat, vučeš van i to je to. Nije uopće zahtjevno ni naporno, da. Ribić jesam, znači pet sam za upit Osijek. Ovo nam je već drugi puta da smo ovdje na natjecanju, bili smo i prošlu godinu. Sviđa nam se, eto, druženje. Riba slabo peca, ali dobro, bitno je druženje.
Svoju sreću proteklog vikenda okušao je i predsjednik Virovitičke udruge osoba s invaliditetom, a neki su ribički štap i potreban pribor protekli vikend imali prvi put u svojim rukama. Danas grizu ribe, ali malo je problema ova trava, ima puno lopoča, pa vidjeli ste sami, rijetko ko ima čisto mjesto, tako da uhvatili smo i ribe, ali smo im navadili trave. Da, ima jedno 20-30 ribica sigurno. Ima više tokova, oni su malo veći, ove sitne ribe, ali to se sve važe na kraju, ako ne kupe se jednu veliku, to je ko 20 ovih malih. Imamo sad takvi koji se nikad recimo nisu okušali u pecanju, imamo tu i dečke koji se bave sa ribolovom, ali imamo i ekipe koje sad prvi puta drže štap u rukama. Ima i takvih. A okupilo se na ovom natjecanju u ribolovu za osobe s invaliditetom ukupno 6 ekipa iz 4 županije. Iako su odmjeravali snage, cilj je bio potaknuti osobe s invaliditetom na promjenu svakodnevice. Da se ljudi maknu iz svojih domova, da nisu samo zatvorene 4 zida, nego da jednostavno da izađu malo u prirodu još i da iskoristimo ovo vrijeme dok je ovako lijepo sunčano i da se malo podružimo, zabavimo i tako. Udruga ih u tome podržava na ovaj način, evo, da sudjelujemo organizirano u odlasku na takve manifestacije i drago nam je zbog toga, zato što prije svega, evo kažem, ja nisam ribolovac, ali ovako boravak u prirodi, opuštanje, stvarno je vrlo vrijedno, vrlo važno. Evo i sam osobno sam bio fasciniran kako je tako brzo prošla 4 sata na vodi. To je najbitnije, izaći malo na sunce, na zrak, gleda ono grize, i družit se, evo. Usput se zabaviti. Ne može povući plova. Tako. Iako je cilj bio uživati u prirodi, druženju i lijepom vremenu, najbolji ulovi su i nagrađeni, a medalje su na kraju otišle izvan Virovitičko-podravske županije. Prvo mjesto osvojila je ekipa iz Koprivnice, srebro je otišlo u Daruvar, a bronca u Osijek. Desetu godinu zaredom Virovitička udruga Ličana Vila Velebita organizirala je Ličku večer. Očuvati tradiciju svojih predaka i prenijeti je svojim potomcima zdušno pokušava 100 članova udruge, a ličke običaje s njima rado dijele i Ličani koji danas žive diljem Slavonije. Ličko kolo u Slavoniji kao simbol očuvanja identiteta onih koji kulturnu tradiciju svojih predaka čuvaju od zaborava. Virovitičan Milan Krizmanić, najprepoznatljiviji simbol Like, nosi s ponosom. Kapa je meni jako draga uspomena na moje roditelje, jer su mi je donijeli iz Like. Zašto je kapa ovakova? Nakon Krbavske bitke, kad su mnogi Ličani izginuli na Krbavskoj bitci, onda su rekli da je, kaže, kapa Lička predstavlja u biti Liku u crno zavijenu, jer su Ličani izgubili Hrvati bitku. Ovo gore crveno, to je kao Lika natopljena krvlju naših junaka, a ove ovdje što mi kažemo rese ili franže, to su u biti suze. To predstavlja suze majki, žena i sestara za onima koji su poginuli na Krbavskom polju. Priče o povijesti Like i tradiciji toga kraja posljednjih 10 godina u Virovitici od zaborava čuva udruga Ličana Vila Velebita. 100 članova svake se godine okuplja na već tradicionalnoj Ličkoj večeri, a u goste im stižu i ličke udruge iz ostatka Slavonije. Udruga je osnovana u cilju očuvanja i njegovanja ličkog zavičajnog identiteta. Evo, pokušavamo ostvariti suradnju s kulturnim društvima iz Ličko-senjske županije i naravno sa drugim udrugama Ličana koji su prije nas osnovane u Slavoniji. Brojni su Ličani u potrazi za boljim životom sredinom prošloga stoljeća naselili slavonska mjesta. Njihovi potomci Liku i danas nose u srcu. Da se pokaže da Ličani i dalje postoje, da su došli tu u namjeri da normalno žive i dijele suživot sa svima koji su na ovim prostorima i da pokažu svoj identitet kroz svoju kulturu, kroz svoje običaje. Mi volimo ličku pjesmu i ličko kolo. Zapravo, samo da spomenem da imamo pjevačku grupu od 15 pjevača, 10 godina pjevamo. Imamo svoja 2 CD-a snimljena i uvijek svaku zabavu. Mi kod nas u Bizovcu
odradimo sami. Virovitički Ličani u pomoć su ove godine pozvali Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Široka kula. Uz predstavljanje ličkih običaja, plesači i pjevači svjedoče i o današnjem životu u tom planinskom dijelu Hrvatske. Živi smo, zdravi smo, posla nema, ko što nema nigdje, mladi odlaze, ko što odlaze svagdje, ali evo, treba vjerovati da će biti bolje i da će nam se vratiti mladi i ovi koji su tu ostati. Evo. Ali mislim da ipak malo bolje nego Slavoniji. Zato slavonski Ličani svake godine posjećuju regiju iz koje su potekli. Upoznavanje ljepota i znamenitosti Like doživljaje koji se kažu nikad ne zaboravlja. Lijepa druženja gdje vlada pjesma od starta u Slavonskom Brodu do povratka nazad, a to je stvarno nešto nezaboravno. A nezaboravna je i svaka lička večer i zajedništvo koje, napominju, samo Ličani osjećaju. Pa to ide iz srca, iz krvi. Pa ako si Ličan, ne možeš drugačije osjećati nego da si Ličan, da su ti dragi tvoji korijeni, da su ti dragi ljudi koji su isti korijena. To je jednostavno ono što nosiš u sebi, u duši, u srcu i to je to. Slavonci s ličkom dušom, srcem i korijenima stoga poručuju: Slavonijo, nek je tebi dika što je tebe naselila Lika. Bilo je to sve u današnjoj emisiji, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti. Budite s nama i sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Do tada lijep pozdrav i ostanite uz program Plave televizije.